Nakon strahovitog potresa koji je potresao grad Zagreb i ostale dijelove Republike Hrvatske, epidemije koja hara već više od godinu dana, dakle u okvirima koje imamo možemo se pohvaliti da smo uspjeli izeducirati i nekako dogovoriti cirka 180 izlagača ove godine na ovom prostoru. Veselimo se njihovim uracima. Komisije su spremne. Ostale manifestacije koje su inače pratile ovo su se pomalo reducirane, ali tradicionalna natjecanja Hrvatski klub florista, natjecanje srednjih poljoprivrednih škola u aranžiranju će se održati. Naravno, sve će to biti u okviru zadanih mjera i nadamo se da ćemo ovo sve skupa uz pridržavanje i naših posjetitelja i izlagača određenim razmacima, a sve skupa na otvorenom prostoru. Evo, po najavi naših prognozera, mislim da je ovo zadnji ružan dan, možda još malo u četvrtak, a cijeli sljedeći tjedan je najavljeno lijepo vrijeme, stoga razlog više da mnogi naši sugrađani, gosti grada Zagreba tih dana posjete ovaj prostor i tu se ugodno osjećaju, već u tradicionalnom organiziranju besplatnog ulaza sa svih strana. Podržavamo zeleni turizam, ja bih ga tako nazvala, a sa ovim projektom to zapravo najbolje možemo i učiniti. Turistička zajednica, s druge strane, kao i svake godine, će najavljivati ovu veliku izložbu putem svih naših kanala promocije. 55. po redu Floraart, koji će se održati od 10. do 16. svibnja ove godine. Jedan doista vrijedan tim koji će i ovoga puta pokazati kako je grad Zagreb ne samo dobar organizator, nego i dobar domaćin. Čuli smo nešto i o povijesti samoga Floraarta unazad 55 godina. Neki među nama toga se sjećaju, prvo na Gornjogradskim ulicama. Imali smo priliku kupiti neke presadnice, neko lijepo cvijeće, a potom i u Bočarskom domu. No od 2006. godine, nakon uređenja Bundeka, Floraart je zapravo zasijao svojim punim sjajem upravo ovdje. Na ovogodišnjem Floraartu očekujemo 180 izlagača. Oni su svi željni pokazati se jer to nisu imali prilike prošle godine. Biće tijekom iduća, znači dva tjedna, ovdje zasađeno 125.000 biljaka. Ukupna površina koja će biti obuhvaćena samom priredbom je preko 2000 kvadratnih metara. Evo, doista, svi ćemo zajedno imati prilike uživati u izrazito bogatim sadržajima.